Frano Čirko, predsjednik gradske organizacije Hrvatske čiste stranke prava. Ja sam Siniša Šukunda, predsjednik sam Zagrebačkog HSP-a. Ovo su dopredsjednici Zagrebačkog HSP-a, gospodin Šurbek i gospodin Zlatko Čičak. Osnivanje pravaškog bloka zagovaraju već godinama razni čelnici političkih opcija, novinari, članovi naših stranaka i evo danas u gradu Zagrebu, a nešto danas tokom dana i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, neki dan u Sisačko-moslavačkoj županiji, Hrvatska stranka prava i Hrvatska čista stranka prava potpisali su sporazum o političkoj suradnji i kao takvi krećemo zajedno na lokalne izbore koji su sljedeće godine u mjesecu svibnju, a nakon toga i na izbore za Europski parlament, kao i na izbore na parlamentarne izbore koji će biti, vjerujem, i prije. Ja ću iskoristiti ovdje prigodu na početku, pa ću bez obzira na izjave pojedinih čelnika ostalih pravaških stranaka, ja ću pozvati sve pravaške stranke, sve stranke pravaškog, starčevićanskog i demokršćanskog svjetonadzora da se priključe ovom pravaškom bloku kako bi zajedno polučili rezultat. Mislim da je vrijeme da se ne gledaju osobni interesi, nego interes hrvatskog naroda, da se gledaju interesi građana grada Zagreba. Prema tome, još jednom pozivam sve političke opcije, sve pravaške stranke i pojedince ovdje u gradu Zagrebu da se priključe našem novom zajedništvu. Za nas biti pravaš nije samo članstvo u jednoj od pravaških stranaka, za nas je pravaš, za mene osobno, i vjerujem za sve nas, stil i način života. Domoljublje, to je biti pravaš. Evo ja bih za sada toliko uvodno, zamolio bih prijatelja, gospodina Čirka, da on kaže koju riječ. Poštovani predstavnici medija, drage pravašci i pravašci, sve vas pozdravljam u ime Zagrebačkog HČSP-a. Potpisivanjem današnjeg koalicijskog sporazuma Hrvatska čista stranka prava i Hrvatska stranka prava rade veliki iskorak i presedan u politici grada Zagreba. Sljedeći lokalni izbori biti će prvi izbori na kojima će pravaši u gradu Zagrebu nastupiti ujedinjeni u jedan pravaški blok. Najveći razlog našeg zajedničkog nastupa na lokalnim izborima u Zagrebu jest odgovornost nas pravaša prema Zagrebčanima i odgovornost prema gradu Zagrebu kao glavnom gradu svih Hrvata. Tko smo mi da zbog naše nesloge i razjedinjenosti na vlast u gradu Zagrebu ponovno dovodimo one koji su od grada Zagreba napravili svoj vlastiti zavod za zapošljavanje i pumpu za isisavanje novca Zagrebčana? Pravaški blok na lokalnim izborima u Zagrebu nastupit će s novim, mladim, neokreljenim ljudima iz naroda koji razumiju suštinske probleme Zagrebčana. Svojim iskustvom, znanjem, mladosti, idejama, ali i ono što je najvažnije, svojom čvrstom pravaškom politikom služit ćemo Zagrebčanima onako kako to naši sugrađani i zaslužuju. Od sljedećih lokalnih izbora mi pravaši imat ćemo jednu od glavnih uloga u vođenju našeg glavnog grada. Učinit ćemo sve da Zagreb iziđe iz ove tame beznađa i stresa te da postane ništa drugo nego normalno mjesto za dostojanstven život, osnivanje obitelji i plaćeni rad. Evo to od mene. Hvala. Gospodin Miljak. Poštovani Hrvati i Hrvatice, poštovani pravaši i pravašice, poštovani predstavnici medija, danas, dopustite me, mogu slobodno kazati bez pretjerane patetike, da je veliki dan za pravaštvo općenito u Hrvatskoj. Mi danas, kao što vidite, potpisujemo sporazum u gradu Zagrebu, koji je metropola, glavni grad svih Hrvata. Potpisujemo sporazum u gradu Splitu. Uskoro će se potpisati sporazum u županiji, Splitsko-dalmatinskoj, najvjerojatnije u Zagrebačkoj županiji, već je potpisan sporazum sa Hrvatskom strankom prava u gradu Sisku. Kada to zbrojimo, to je gotovo polovica Hrvatske po pitanju biračkog korpusa. Nakon 20 godina postojanja Hrvatske čiste stranke prava, obnove Hrvatske čiste stranke prava i 22 godine postojanja ili obnove Hrvatske stranke prava, ovo je do sad prvi i značajniji, ozbiljniji sporazum i mi vjerujemo da će to uroditi jednim velikim plodom, jednim očekujemo i velikim iznenađenjem na ovim izborima. Slaže se takozvana antikukuriku koalicija. Mi držimo da je potrebna alternativa ovoj nacionalnoj vlasti koja će potpuno uništiti
Ali isto tako držim, ako se bavimo politikom, lišiti politiku ideologije, to onda nema smisla se baviti politikom. Onda možemo raspustiti stranke, osnovati nekakve organizacije koje će biti predstavnici građana. Slagati koalicije neprincipijelne sa različitim dijametralno suprotstavljenim ideologijama držimo da nema smisla. Mi jesmo za suradnju sa svima, ali i za lokalne izbore smo za to da se poštuje čvrsti ili malo labavi, ajde kazano, ideološki okvir, jer ne može se ići u koaliciju i ne može se oprostiti onima koji su nas u biti doveli do ovakvo stanje, da ne nabrajam te stranke o kojima na koje mislim da ćete ih svi prepoznati. Naravno da mi ne isključujemo suradnju ni s takvima. Kao što je gospodin Šukun nakazao, otvoreni smo za suradnju sa svim domoljubnim državotvornim pravaškim strankama, iako oni kažu da nitko ne postoji na toj sceni nego samo oni. Mi danas pokazujemo da mi itekako postojimo, da se pravaštvo vratilo doma. Evo, to bi tako kazao, ovo naše potpisivanje znači upravo to. Da pravaštvo dobiva jednu svoju pravu težinu, jednu pravu dimenziju. Mi smo stranke koje su proistekle iz povijesti, Hrvatska stranka prava osnovana od strane oca domovine, Eugena Kvaternika, kao i čista stranka prava 895. Ako iko ima pravo, mi nikad to ne spominjemo, napominjem da svojatamo tu pravašku, da ona pripada hrvatskom narodu, ali nitko nema više prava od nas se pozivati da mi baštinimo tu pravašku ideju. Držimo da je ovo jedna čvrsta, konačno čvrsta koalicija koja će opstati i dalje za sve buduće izbore, da to bude jedan trajni blok, a na koncu i jedna stranka, kad su kada to biti. Evo, Bog i Hrvat. Mi ćemo sada potpisati ovdje sporazum, pa ako imate pitanja, slobodno nam možete. Gdje je šampanje? Da pobjedi. Pobjedi.